Svjetsko udruženje obrtnika navršava pola stoljeća. Tu veliku brojku obilježavaju dvodnevnim obrtničkim sajmom, na kojem posjetitelji mogu uživati u najrazličitijim dijelima vrijednih obrtničkih ruku. Danas se predstavlja ovdje više od 30 obrtnika, a mogu se vidjeti svašta. Mogu se vidjeti od ručno rađenih suvenira, mogu se vidjeti, evo, pored nas su i mesne delicije, likeri, rakije, ali i svega ostalog. Znači, širok spektar rada obrtništva je jako veliki. A jedna od izlagačica je gospođa Renata, koja već 11 godina zajedno sa svojom obitelji uživa plodove njihovog zajedničkog rada i truda. Dolazimo iz Jakuševca, a u Donjem Dragonošcu uzgajamo crnoslavonsku svinju u prirodnom okruženju. Evo, imamo veliku, široku paletu naših proizvoda za okruženi ciklus proizvodnje, znači od samog uzgoja do finalnog proizvoda. Visoko smo ocijenjeni za svoje proizvode koji ne sadrže nikakve aditive, nitritne soli, povezivače. Ušli smo u projekat grada Zagreba Plavi ceker sa 4 svoja proizvoda, koji se najbolje plasiraju upravo na ovakvim manifestacijama. Stoga u njima gospođa Renata vidi idealnu priliku za dolazak do kupca. Ovako, kad znamo da je organizirani sajam, uzmemo svoju robu, dođemo ovdje, medijski nas popratite jako lijepo i onda čuju. Znači, i mještani i kvartovski naši kupci čuju da se tu nešto događa, dođu, kupe. A koliko su sajmovi važni za opstanak obrtništva, zna i prvi čovjek sesvetskih obrtnika, kojeg posebno veseli sve veći interes mladih za obrtnička zanimanja. S veseljem mogu reći, nekad su bili obrtnici postolari i fotografi i još razni drugi autoprijevoznici, u većini mesari, pekari. Danas imamo puno više intelektualnih usluga i pojedinačnih obrta gdje se jedan čovjek zaposli kao obrtnik. Iako su u trendu neka nova zanimanja, sesvetskim je obrtnicima posebno stalo do očuvanja tradicionalnih radiona. Ulažemo stalno napore već kroz nekoliko godina, kroz naš Zagrebački obrtnički sajam i kroz sva naša nastojanja. Recimo, mi smo u Sesvetama isto povezali već sve naše škole na području Sesveta. Oni imaju svoje školske zadruge i te zadruge uvijek pozivamo da na našem dvorištu udruženja obrtnika napravimo sajam zadruga sesvetskih osnovnih škola, u kojima se možda začmu neke buduće uspješne ideje.